Vezan za široki brijeg, hvalio bi gradonačelnika Miru Kraljevića za sve ove rade u širokom brijegu što se radilo narednih mjesec dana. Ovo je veličanstveno za široki brijeg, ovako trebaju i dalje da naš gradonačelnik radi i obnavlja grad široki brijeg. Hvala mu za sve i ovi bor veliki za Božića što je postavio širokom brijegu. Zahvaljujem toliko.